Nastavljamo sa našim poučavanjem dijela apostolskih. Prošli puta smo završili sa prvim poglavljem i u njemu vidjeli kako su apostoli ponovo došli do broja 12, kako su odabrali u skladu sa Božjom voljom Matiju među svoje apostole, među svoj broj, i sada su ponovo bili 12-orica onako kako ih je Isus i uspostavio. Sjećamo se što smo proučavali u prvom poglavlju u dijelima apostolskim, kako smo vidjeli kako je Isus prilikom svog uzašća najavio kako će njegovi apostoli, njegova crkva, primiti tijelo Duha Svetoga. Prisjetimo se toga. Bilo je to znači od 6. do 9. stiha. Tamo nalazimo. Bili su dakle s njim zajedno. Apostoli su bili sa Isusom. Tada ga upitaše: Gospodine, hoćeš li u ovo vrijeme podignuti Izraelu kraljevstvo? Dakle, vidimo kako su oni i dalje ljudi ovoga svijeta, kako brinu zemaljske brige, kako ne brinu za kraljevstvo nebesko, nego brinu za zemaljsko kraljevstvo. I dalje su očekivali da će Isus uspostaviti zemaljsko kraljevstvo i odvesti narod Izraela u zemaljsku slavu. Isus im odgovori: Nije vaše znati vremena ili časove što ih je Otac zadržao u svojoj vlasti. Tu vidimo i upozorenje, naputak za nas, koji nam kaže da je besmisleno nagađati o vremenima koja nam nisu obznanjena, koja nam nisu data. Ne možemo pogađati kada će doći konac svijeta, kada će doći Isusov drugi dolazak. Mi znamo da će to doći, da će se to desiti, ali ne znamo kada. I ovo je uputa da to ne trebamo pogađati, da nema smisla, jer nam to nije dato. Točno tako, Štefice. To jednostavno nije dato nama. I onda kaže u 8. stihu: Nego ćete primiti silu Duha Svetoga kada siđe na vas. Dakle, ovdje Isus obećava svojim apostolima i crkvi u cjelini kako će primiti silu Duha Svetoga. Dakle, kako će se Bog osobno u obliku svoje treće osobe nastaniti u njama, kako će sići na nas. I što će onda ljudi činiti? Što će onda apostoli činiti? Što primaju u svoju zadaću? Kaže: I bit ćete mi onda svjedoci u Jeruzalemu, po svojoj Judeji i Samariji i sve do kraja zemlje. Dakle, to je zadaća bila koja je data apostolima, ali koju smo prihvatili svi mi zajedno, i mi zajedno tako širimo Božju riječ. Dakle, vidimo kako su oni pitali, Isusovi učenici, kako su pitali za zemaljsko kraljevstvo. Isus im je odgovorio o Duhu Svetome i o nebeskom kraljevstvu. I zanimljivo, oni su pitali za židovski kraj, za židovske ljude, za židovsko izraelsko kraljevstvo, a Isus im je rekao: Ne, vi ćete propovijedati moju riječ, i to sve do kraja zemlje, ne samo u Jeruzalemu, Judeji, propovijedat ćete izvan toga, čak u Samariji, koju su smatrali neprijateljskom, i onda kaže i sve do krajeva zemlje. Tako da, umjesto da će Isusovi učenici biti predvodnici židovskog naroda koji vode židovski narod, Izraelovo kraljevstvo, u slavu, oni će proglašavati Isusovo nebesko kraljevstvo među svim ljudima, kaže, sve do kraja zemlje. Znači, među svim neznabožačkim narodima također. I kad to reče, bi podignut pred njihovim očima. Uze ga oblak ispred njihovih očiju. Dakle, to je trenutak uzašća, Isusovog odlaska na nebo. Sjećamo se kako je otišao dakle, otišao je u tijelu, otišao je javno, otišao je slavno, tako će se i vratiti. No, onaj dio na koji se trebamo usredotočiti u ovom tekstu koji smo malo prije čitali, jest onaj početak 8. stiha koji kaže: Nego ćete primiti silu Duha Svetoga kada siđe na vas i bit ćete mi onda svjedoci. Dakle, obećan je silazak Duha Svetoga na
Božje ljude. I danas vidimo, vidjet ćemo u današnjem tekstu, kako se to i ostvarilo. Početak poglavlja. Reci mi da. Ja bi imao tu u sedmom retku, prvom poglavlju, kad su ljudi pitali Isusa kad je uzašao na nebo, da li će se odmah otvoriti kraljevstvo na ovoj zemlji. A Isus Kristus mi odgovorio, isto kad su ga i pitali, jesi ti Mesija? A Isus mi je rekao, ja jesam onaj koji jesam, a tu je rekao da će sve povremeno, po milosti Boga Oca, se stvarati Božje kraljevstvo na ovoj zemlji. Nije im dao odgovor. Niti prvi put kad su ga pitali, jesi ti Mesija? On je rekao, ja jesam onaj koji jesam. A nije niti dao tu odgovor, da li će se tu ono kraljestvo podići tamo gdje on izašao na nebo odmah, da li će se to otvoriti danas odmah. Sad je izašao, sad će se otvoriti. Nije njim dao odgovor. To je sve po Bogu Otcu bilo po volji, a ne po njegovoj volji. I po ponekad kada odgovor bude dan, on nije dan u obliku sa da ili ne, ili bit će tako, neće biti tako. Odgovori su češće složeni od jednostavnog da i ne kao odgovora na pitanje. Kada su Isusa pitali jesi li ti Mesija, on je Židovima odgovorio ja sam onaj koji jesam. U našim ušima to zvuči kao negacija odgovora. Ne kao da odgovara ne, nego da ne daje nikakav odgovor. On zapravo daje puno veći odgovor nego što se nama čini kada kaže ja sam onaj koji jesam. Kada Isus kaže, kada Isus kaže ja sam onaj koji jesam, on kaže ne samo što sam Mesija, ja sam Bog. Da, ali kad bi drugima ljudima rekli koji ne znaju to, oni bi rekli pa kakav je taj Isus? Ako ne želi odgovoriti ljudima koji su ga sledili godinama, ko je on? To bi svak obavezno rekli, koji ne znaju o toj Bibliji i to riječi. Da, ali drugi ljudi... Znate, to je rekao da direktno je rekao to, da ljudi misle šta je to i da znaju da je on. Drugi ljudi se ništa nisu pitali, zbog toga što drugih ljudi nije bilo. Bili su oko njega samo njegovi učenici i bili su oko njega Židovi. Znači židovski narod koji je točno znao što znači ja sam onaj koji jesam. Na hebrejskom palite oko njih. Krešo, ne govorim za ono vrijeme kad je bilo... Ti govoriš za danas. Nego govorim za danas. Razumijem. Kad bi drugim ljudima rekao, kad su ga njegovi apostoli pitali, hoće se to kraljestvo osnivati odmah danas. A Isus im je rekao, nije vaše da znate sve će se na vreme. I kad su ga pitali, ti Mesija, ja jesam onaj koji jesam. Mnogi bi rekli, pa da, ako je bio Bog, zašto nije on stvorio sve, ako su ga svi sledili. Mnogi bi rekli, zašto nije rekao da je on Bog, Isus Krist. Dobro, znači ukoliko govoriš o današnjem vremenu, ljudima koji bi se to pitali danas, onda tim ljudima koji bi se to pitali danas, mi smo ti koji im trebaju dati prave odgovore. Mi oni im trebamo ljudi su reći... znali koji su bili prije. Židovi su znali dok je to reč izgovorio. Da, ali nisu znali da li će se odmah kraljestvo stvoriti. Zato se pitali Isusa. One su misli da na zemlju će se to stvoriti, a ne na nebu. Ja se slažem što kaže brat Krešo. Zato nam je Isus stavio, dao Bibliju, da mi proučavamo, da i drugi koji ne znaju da mi kažemo. Mm-hmm. Nima. Dakle, kada danas netko kaže, to što je Isus rekao, ja sam onaj koji jesam, nije odgovor na pitanje je li on Mesija. Mi mu trebamo odgovoriti, to je odgovor na to pitanje i tim odgovorom Isus kaže ne samo što sam Mesija, ja sam Bog. I onda im trebamo objasniti zašto je to tako. A ovaj drugi dio pitanja koji postavlja Švida, ovo kada su njegovi učenici pitali Isusa hoćeš li sada podići Izraelu kraljevstvo, Isus im odgovara
To ne treba biti vaša pažnja. Vaša pažnja treba biti usredotočena na to da širite Božju riječ. Dajem vam ovo poslanje. I onda im je rekao što je to poslanje. I kako će to poslanje da šire njegovu riječ moći preuzeti na sebe i početi to činiti kad prime Duha Svetoga. I to je ono s čime danas krećemo. Sa dolaskom Duha Svetoga na ljude. Krenimo u čitanje sa početka drugog poglavlja iz Djela apostolskih, gdje piše: I kad dođe dan pedesetnice, 50 dana, dakle, od Isusovog uskrsnuća, bili su svi zajedno na istom mjestu. To su bili jednostavno ljudi, braća u crkvi, koji su se okupili. Koji su se okupili kao braća u crkvi. Jednostavno, prva crkva. Oni su se okupili zajedno i jednoga dana, velim, 50 dana nakon Isusovog uskrsnuća, oni su se okupili i što se desilo? Drugi stih. Odjednom nastade šum s neba, kao kad dolazi silan vjetar i napuni svu kuću u kojoj su sjedili. Dakle, oni su se bili okupili u jednoj kući. U kući, vjerojatno, očigledno, nekoga od njih. I kako su imali taj dan, svoje druženje, svoje slavljenje, svoje učenje, odjednom je nastao veliki šum poput snažnog vjetra. Ali taj snažan vjetar nije puhao vani, puhao je u kuću. Napunio je cijelu kuću. I moramo biti oprezni. To je poput onog izraza kad kaže da je Duh Sveti sišao na Isusa poput goluba. To ne znači da se prilikom Isusovog krštenja golub s neba spustio na Isusa. Ne, nego se Duh Sveti spustio poput goluba. Kao što golub klizi kroz vjetar, kroz zrak, tako se Duh Sveti, kližući s neba, spustio na Isusa Krista. Na isti način je ovo kao silan vjetar. Dakle, nije stvarno vjetar puhao unutar kuće kao da će raznijeti kuću iznutra, nego je nastao veliki šum s neba kao da dolazi silan vjetar. Trebamo uvijek prepoznavati te izraze kao, koji označavaju da se to nije desilo doslovno tako, nego je bilo poput. Dakle, nije bilo stvarnog vjetra, nego je zvučalo kao vjetar. I kaže, reci nam, Vida. To njem je bilo, kad je to kao vjetar, to njem je bilo na doznanje da je sišao Duh Sveti na njih. I da su primili Duh Sveti. Mm-hmm. Taj vjetar. Sada ćemo upravo to vidjeti, ali da, dobro si to prepoznao. I pokazaše im se razdijeljeni jezici kao od ognja. Znači, možemo zamisliti vatru i ono palucanje vatre kao plameni jezici, ali opet vidimo riječ kao. Dakle, nije bila stvarna vatra, nego je bilo poput toga. Ono što se dešava u duhovnom smislu uvijek je vrlo teško opisati u tjelesnom smislu. Kako možemo opisati nešto što je duhovno i materijalno, a znamo samo materijalne stvari. Tako da, ovaj vjetar nije pravi vjetar. Ovi jezici kao od ognja nisu jezici i nisu od ognja, nego jednostavno nemamo boljeg izraza, jer ne možemo opisivati duhovni svijet. Mi duhovni svijet samo doživljavamo u našim mislima. Mi ga ne poznajemo. I vidimo kako ovdje je taj događaj, silazak Duha Svetoga, opisan da je izgledao, da se doimao, kao jezici, kao od ognja, kao od vatre, dakle. I kaže, koji se zaustaviše po jedan na svakoga od njih. Dakle, na neki način je u tom poput vjetra, poput jezika od ognja,
svako od njih bio povezan sa tim događajem, sa silaskom Duha Svetoga na njih. I kaže, i napuniše se svi Duha Svetoga. I stadoše govoriti raznim jezicima kako im je Duh davao govoriti. Dakle, primili su Duha Svetoga. Čovjek, prije nego što primi Duha Svetoga, živi poznajući samo ovaj svijet. Znamo kako su Isusovi učenici i sve vrijeme dok je Isus vodio ih u nauku, dok im je objašnjavao sve, oni su sve vrijeme slušali Isusa, čuli njegova učenja, ali su svejedno bili u potpunosti usredotočeni na stvari ovoga svijeta. Uvijek su se nadmetali, razmišljali ko je bolji, tražili veću slavu, jedan od drugoga veću. I tražili što će se desiti kasnije, kako će oni zauzimati važne i odlučujuće zemaljske položaje u tom budućem carstvu koje su oni zamišljali na zemlji. Dakle, čovjek, ukoliko nema božanskog duha u sebi, duha Božjega, on je usredotočen samo na zemaljske stvari. Kada postane kršćanin, kada primi Duha Svetoga u sebe, on počne razmišljati i o drugim stvarima. On počinje vidjeti novu svrhu, zbog toga što je on sada odjednom novo biće. I to je točno to što se desilo sa ovim prvim kršćanima sada. Postali su Kristovi, postali su Boži, jer su primili Boga u sebe. Da, ali tako, prije toga, recimo, da. Prije toga, ti ljudi koji nisu primili Boga u sebe, nisu imali Duha Svetoga u sebe, oni su uvijek mislili, hoću li ja postići ovu, hoću li ovu postići, hoću li ovu, hoću li ono. Ali oni nisu bili svjesni da Bog njihovo mišljenje sve je znao u njihovo, sve o čemu misle oni. Ali Bog im je dao dosta vremena, dok ne silazi Duh Sveti kao vjetar. Kad su primili Duh Sveti u njima, onda su tek razumeli, pa ne možemo mi samo o sebi govoriti. Moramo mi širiti evanđelje u Isusu Kristu, u Bogu Otcu, šta je Bog Otac učinio sa svojim jedinim rođenim sinom. A nećemo više ovoj zemaljskoj zemlji na ovom svijetu što se događa. Nećemo, pustimo to, zaboravimo to. Idemo širiti evanđelje. To je ista ona razlika koju smo vidjeli u sebi samima. Jednostavno smo jednoga dana shvatili kako više ne pripadamo samo sebi samima, kako pripadamo Bogu. I od tada imamo novu volju, novu želju, novu potrebu, novu glad. Želju biti Boži, želju činiti stvari. I drugo ponašanje imamo. Drugo ponašanje, Marijane. Svi smo se u istinu promijenili. Dok nismo primili Duha Svetoga u sebe, mi smo bili samo ljudi ovoga svijeta. Sada i dalje pripadamo i ovom svijetu, i dalje imamo i griješnu prirodu. Povremeno radimo stvari s kojima se ne ponosimo kao kršćani. To da. Ali ipak radimo i stvari na koje smo ponosni u Kristu, na koje činimo u skladu sa Božjom voljom. I ako radimo, pokajemo se. Upravo tako, Marijane. No. Ukoliko i nešto napravimo što stvarno nije kako valja, što nije u skladu sa Božjom riječi, što nije u skladu sa Božjom voljom, kasnije nam bude žao i pokajemo se i nastojimo tako više ne činiti. To je put kršćana. Prosimo oprost Boga. Tražimo oprost, naravno. Da. Da, Štefice. No, tu na kraju 4. stiha vidimo kako su dakle oni primili Duha Svetoga i kod svakog čovjeka se Duh Sveti manifestira na neki drugi način u skladu sa njegovom osobnošću i u skladu sa time kako će Bog koristiti tog čovjeka. Jedan čovjek postane voljan
putovati i širiti Božju riječ za druge. Drugi postane učitelj, treći postane sluga u crkvi, četvrti živi svoj život, ali širi i Božju riječ. Svatko to čini u skladu sa Božjom voljom i u skladu sa vlastitom prirodom, sa vlastitim karakterom. Niko od nas nije prestao biti ona osoba koja je bio i prije. Samo smo na novo rođeni u Kristu, ako je to samo, i želimo činiti stvari za Boga. Ali Marijan je isti onaj Marijan koji je bio prije, Vida je isti onaj Vida koji je bio i prije, samo smo narasli iznad toga. Postajemo sve više i više nalik na Krista. Nas je zadržao svoje karakterne osobine, svoja znanja, svoje sklonosti, svoje vještine i dalje služimo Boga koristeći sve te vještine i znanja koja smo imali i prije. Da, ali kao što si malo prije rekao Krešo, Marijan je isti onaj Marijan, Krešo je onaj isto Krešo, ja sam onaj isti Vida, tako ga nešto. Ali mi tri i Štefka četvrta, mi četiri smo se 90% maknuli od one stvari što smo radili prije. Jesmo. Ono što sam htio naglasiti je da nismo promijenili svoju osobnost u smislu da smo prestali biti i ono što smo bili prije. Ukoliko si ti prije bio vješt u govoru, ti ćeš i dalje biti vješt u govoru. Ukoliko si bio dobar poput Štefice u kuhanju, ti nećeš zaboraviti kuhati, nego ćeš služiti svoju crkvu i tako što koristiš te vještine koje si imao prije. No dakle, znači u različitim prilikama Duh Sveti se u ljudima manifestira na razne načine. Dobiju različite darove. Vidimo kakav dar su primili ljudi u prvoj crkvi. Kaže, Duh im je dao govoriti u raznim jezicima. Ono što je važno za razumjeti je što su to razni jezici. To nije ono, kako to Andrija voli reći, bata bata? Da. Besmislice, dakle, kada ljudi govore. Naš pastor kaže, oni govore bata bata bata. Govore besmislice. Govore izmišljene kao anđeoske jezike. Nije riječ ni o izmišljenim jezicima, niti o jezicima koje pripadaju drugome svijetu. To su jezici ovoga svijeta. To su jednostavno razni jezici. Znači, kao što danas čovjek može govoriti raznim jezicima, ako ih nauči, kao što nedavno smo imali priliku upoznati Ester, Nizozemku, koja govori 7 jezika. Ona govori, dakle, raznim jezicima, ali ne govori besmislice, ne govori izmišljene stvari. Dakle, vidimo kako je Duh Sveti dao članovima prve crkve govoriti u mnogim, u raznim jezicima. I pođemo razumjeti što je to značilo u kontekstu onoga vremena i što se desilo sa tim raznim jezicima. Pa ćemo onda shvatiti i zbog čega je Duh Sveti dao taj dar, a ne neki drugi, članovima prve crkve. Čitamo dalje 5. stih. A u Jeruzalemu su boravili Židovi, ljudi pobožni iz svakog naroda pod nebom. Dakle, bilo je Židova i pobožnih ljudi iz svakog naroda pod nebom. Jednostavno, Jeruzalem je bio grad koji je bio prometna veza između sjevera i juga, istoka i zapada. Mnogi ljudi su trgovali, mnogi ljudi su putovali i mnogi ljudi su bili pobožni. Znači, željeli su čuti o Bogu. 6. stih. Kad nastade ta buka, koja buka? Svi oni koji su bili u toj crkvi su počeli govoriti mnogim jezicima. To je ta buka. Kaže, skupi se mnoštvo i smete se. Bili su zbunjeni. To mnoštvo koje se okupilo oko članova prve crkve je bilo vrlo zbunjeno. Zašto? Jer je svaki od njih čuo kako oni govore njegovim jezikom. Ponovo vidimo, nisu govorili besmislice, nisu govorili bata bata, nisu govorili anđeoske jezike, nego su govorili razne jezike.
pravih naroda, pravih ljudi, svih onih naroda koji su u tom trenutku bili u Jeruzalemu. Dakle, mnogi razni narodi su bili u Jeruzalemu i svaki od njih je čuo ljude iz te prve crkve kako govore njegovim vlastitim materinjim jezikom. Kao da se mi sada okupimo i otiđemo na neko mjesto na svijetu i vi tamo nađete odmah nekog ko govori bajaški, ja nađem nekog ko govori hrvatski, svako ko je u našem društvu nađe nekog ko govori njegovim vlastitim jezikom. I kada ljudi govore istim jezikom, naravno, onda je lako komunicirati. Tu je ključ. Lakoća komunikacije, lakoća prenosa podataka i informacije. I zato su bili zapanjeni. Zato su bili zapanjeni, upravo tako. I to ovdje i kaže u 7. stihu. Svi su bili zapanjeni, čudili se i govorili su. Nisu li svi ovi što govore Galilejci? Dakle, svi ti ljudi iz te crkve su Galilejci. Nisu čak ih zvali ni Židovima, nego su ih zvali Galilejcima. Kao da bi danas neko za grupu ljudi u Hrvatskoj rekao to su Međimurci. Ne kaže to su Hrvati koji pripadaju Hrvatskoj, nego to su Međimurci. Po govoru ih prepoznaješ. Ali svi ti Međimurci govore različitim jezicima za svakog od ljudi koji su bili došli u Jeruzalem. Dakle, nisu li svi ovi koji govore Galilejci? Trebali bi govoriti hebrejski i to na način na koji se govori u Galileji. Galileja je bio malen, jednostavan kraj u kojem su bili samo seljaci i ribari. Ne jezični učitelji. Nisu bili poput samog Jeruzalema gdje je bilo mnogo obrazovanih ljudi. Svi koji dolaze iz Galileje su bili seljaci i ribari. Nisu bili obrazovani. Ali su svi odjednom sada govorili strane jezike. Nisu li svi ovi što govore Galilejci? Pa kako čujemo svaki svoj jezik u kojem su se rodili? Znači, kao da su bili rođeni ti Galilejci u svim tim raznim krajevima odakle su ti stranci došli u Jeruzalem. I onda ih nabraja, samo neke od njih. Kaže, Parti i Međani, različiti narodi, Elamljani i stanovnici Mezopotamije, Judeje i Kapadokije, Ponta i Azije, Frigije i Pamfilije, Egipta i krajeva Libije, što su oko Cirene, i pridošlice Rimljani, i Židovi i Prozeliti. Dakle, svi. Dakle, ovdje se nabrajaju ljudi iz samog Bliskog istoka, koji je veliko područje. Danas bi se to nazivalo Judeja, Palestina, Sirija, svi gradovi i zemlje Bliskog i Srednjeg istoka. Nabrajaju se dalje krajevi sa sjevera Afrike. Nabrajaju se krajevi iz Europe, iz Male Azije. Dakle, nabrajaju se mnogi, pa i lokalni ljudi. I nabraju ih dalje, i Krećani, i Arapi. Svi ih čujemo kako govore, gdje našim jezicima govore o veličanstvenim djelima Božim. Sad znamo i što su točno govorili. Nisu govorili gluposti, nisu govorili nerazumljivo, govorili su pravim živim jezicima i ono što su govorili, slavili su Boga. Slavili su Boga i propovijedali evanđelje, dobru vijest, govorili o Isusu Kristu, o slavnim i veličanstvenim djelima Božim. Kaže, svi su bili zapanjeni, čudili se i jedan drugome govorili. Što li će to biti? Dakle, vidjeli su, čuli su što se dešava. Ali im naravno nije bilo jasno. Kako bi im moglo biti jasno? Da gomila, mnoštvo ljudi neobrazovanih, seljaka i ribara, odjednom govori mnoštvo stranih jezika. I na tom mnoštvu stranih jezika oni govore o veličanstvenim djelima Božim.
Kaže, govore evanđelje. Govore ono što su naučili od apostola i što su naučili od samog Isusa Krista. No ipak nije sve završilo tako slavno i zadivljujuće. Uvijek postoje ljudi koji su nevjernici, koji su nevjerni i koji se rugaju. 13. stih. A drugi su se podsmjehivali i govorili su. Napili su se slatkoga vina. Dakle, umjesto da čovjek koji čuje govor Boga kraja o Bogu, kaže, ovo je stvarno divno, da mogu čuti Božju riječ. Bilo je ljudi koji su se rugali, koji su rekli, oni su se napili i pričaju besmislice, pričaju koješta. Kada bi stvarno bili pijani, kada bi stvarno pričali koješta, nitko ih ne bi razumio. Ali njih su svi pridošlice i lokalni ljudi, kaže, Židovi i prozeliti, oni koji su željeli živjeti židovskim životom, dakle. Oni su svi čuli kako oni govore njihovim materinjim jezikom i kako govore o Isusu. No, uvijek se nađe ljudi koji jednostavno ne pripadaju Bogu, koji su Božji neprijatelji. I takvi ljudi će biti oglušeni potpuno na Božju istinu. To je poput svećenika i farizeja. Nisu oni bili slijepi kraj zdravih očiju, pa nisu mogli vidjeti kako Isus čini sva ona čuda. Sve su oni to vidjeli. Oni su odlučili u to ne vjerovati. Baš tako i ovi ovdje. Ukoliko ne pripadaš Bogu, ti ćeš u svemu što je Božja istina vidjeti načina kako to opovrći, kako reći da nije tako. Ako Isus izliječi svojim dodirom, svojom riječi, čovjeka koji je gluhonjem i opsjednut demonima, oni će reći ne, to je u sili đavla. Iako je očigledno na dobro. Je, je. Baš je me potaknuo, krešu sa ovim 13. reda. A da drugi su se posmihavali. I govorili su i napili su se slatkoga vina. Ja sam imao prilike kad smo hodali u Zagrebu, ja i Dušan smo malo išli od svjetionika, tamo smo imali jedno kilometre pol dva i tamo smo sreli 5-6 ljudi sve od crno, to su bili mormoni. I nešto su govorili, a da nismo razumili. Dušan se počeo smijeti. Dušan rekao, ne smije se, rekao, ne znaš o čemu govori. Pusti, neka radi on svoj posao. Neka oni govori šta oni znaju. I mi govorimo romski, šta bi bilo da oni 4 ili 5, koliko ih je bilo to, te ljude. Kad mi dva govorimo to romski, pa da nam se oni umješaju. Pusti. I tako ne ide jedna žena, mislim da su bili bratni par, ne znam točno. Ja pitam to gospodine, gospodine, reko, oprostite, reko, znate li vi koji su te ljudi, svi su u crnom obučeni, sve, reko, i nešto, reko, govore, a da ništa ne razumemo. Kaže, dečki, ovo su vam mormoni, i ja ih ne razumijem, a kamo li mi? Ja sad, samo dragi Bog zna šta su oni govorili, a da nismo mi razumeli. A Dušan se smije za malo da se popiše ovlače. Zato i piše tu svaki svoj jezik. Ne? Govore. Vida, ti ljudi su govorili svojim jezikom. Jednostavno ne govoriš taj jezik i nisi ih mogao razumjeti. Tako. I to je uobičajeni problem, uobičajena teškoća koju svi ljudi imaju u komunikaciji. Ukoliko ne govoriš nekim jezikom, nećeš se moći sporazumjeti s tim ljudima. Znamo i sjećamo se i kako su tako brojni jezici i nastali. Sjećamo se kako su ljudi nastojali sagraditi kulu koja bi dosezala do neba na ljudsku slavu, babilonsku kulu. I onda Bog koji je htio da se oni rašire po svem svijetu i nasele cijeli svijet,
a oni su umjesto toga se smjestili na jedno mjesto, svi živjeli tamo u Babilonu i počeli zidati kulu koja bi slavila njih kao ljude i okupljala ih na jednom mjestu. Dakle, činili su stvari koje su protivne Božjoj volji. Ponovo kažem, Bog je tražio, zapovjedio je, da se rašire po cijelome svijetu. Oni su se zbili u jedan kraj, u Mezopotamiju, i tamo u velikom gradu Babilonu gradili kulu za slavu sebi. Bog im je pomiješao jezike, on je učinio da nastanu mnogi, mnogi jezici i ljudi se nisu mogli više sporazumijevati. To je način na koji su ljudi, nemogući se sporazumjeti, se počeli širiti okolo i tražiti mjesto gdje će biti sa takvima kao što su oni koji govore iste jezike. Tako su nastali jezici. No, to je bio s razlogom da se ljudi prošire po svijetu. Ovdje vidimo Božju potrebu da se svim ljudima proširi evanđelje. I način da se to učini je bio u ovome trenutku, znači u trenutku prve crkve, taj da ljudi u prvoj crkvi počnu govoriti stranim jezicima. Ponovo kažem, ne besmislenim jezicima, bata-bata, nego stvarnim raznim jezicima koji će drugi ljudi razumjeti. I onda će moći razumjeti Božju istinu na svom vlastitom jeziku. Kada da, reci nam, Vida. Ovako, Bog je tim ljudima svakome je dao po jedan govor. Kad ne bi Bog to učinio, kako bi ja, Marijan i ti sad danas govorili? Mi bajaški, ti hrvatski. A mi hrvatski ne znamo, ti bajaški ne znamo. Zato mi tako učimo razne jezike. Da. Zato nam je dao razne jezike. Da, ali da je samo ostalo kako su oni prije govorili. Da, to da. Mi se ne bi danas mogli sporazumiti. Mi govorimo i bajaški i hrvatski. Krešo isto govori i engleski i već ne znam koji jezik, ali govori i hrvatski. Tako da se možemo danas fino porazumiti, da možemo zajedno dijeliti evanđelje i širiti zajedno evanđelje, ne samo sa Krešom, za bilo kojim čovjekom koji ne razume, uzmem si Bibliju pa mu pročitam što to znači. A Krešo zna i zagorski. Nije uopšte problem, i Zagorcima treba nešto objasniti, Međimurcima nešto treba objasniti. I oni su ljudi, ha? I oni su ljudi, svi su ljudi, od krvi i mesa. Svi su. Odlično. Čak i među njima ima takvih koji su primili Božju milost, ja? Ima, kako da ne, ima. Ma naravno, među svakim narodima ih ima. Ne mnogo, ali ih ima. Ono što trebamo razumjeti jest i razlog zbog kojeg je Duh Sveti tim ljudima u prvoj crkvi dao tu moć, tu sposobnost govoriti stranim, raznim, do tada njima nepoznatim jezicima. Mi razumijemo zašto se to desilo. Da bi se proširilo evanđelje. No, istovremeno se trebamo pitati zbog čega su samo prvi kršćani, prvi ljudi u crkvi, prvi apostoli imali tu moć. Imali što više te moći. Apostoli su mogli isciljivati ljude do nekog vremena. Svi su oni mogli govoriti stranim raznim jezicima. Zbog čega je to prestalo? Jer danas neki tvrde kako govore upravo na ovaj način tim raznim jezicima i onda čine ono što Andrija zove bata bata. Da, ali ovako Krešo. Prije su mogli apostoli isceljivati bolesne ljude, slijepe ljude i ne znam već šta. Ali uz Božju pomoć, uz Božju silu, ne uz njihovu pomoć apostola, ne. Uz Božju pomoć, uz Božju silu.
To su oni mogli su to oni činiti. Svetoga, zato su mogli to. Ali nakon ozašće Isusa Krista na nebu, Isus Krist je ostavio nama doktore i Bibliju. Tako da su mogli apostoli nama širiti sve evanđelje o njemu. I danas možemo učiti u Isusu Kristu. Ništa ali vida, pa ovaj događaj ovdje, silazak Duha Svetoga, to je bilo nakon Isusovog uzašća, ne prije uzašća. Da, ali nakon Isusovog uzašća, kad je došao taj i sila Duh Svetoga, ja sam rekao da nam je Isus ostavio i doktore i Bibliju, a više ti apostoli nisu mogli isteljivati ljude jer nije bio Isus sa njima. Isus je već bio gore na nebo sa Bogom Ocem. Dobro, hajmo postaviti pitanje na ovaj način. Zbog čega su apostoli tada trebali širiti evanđelje na ovaj način da su govorili raznim i nepoznatim jezicima, a zbog čega danas nema takvih apostola, nema takvih proroka, nema takvih svetaca koji će govoriti mnogim raznim jezicima i propovijedati evanđelje na takvim mnogim drugačijim jezicima? Pa sad tu danas imaš uvijek da se može govoriti evanđelje na svake razne jezicima. Engleski, njemački, talijanski, bugarski, ruski, ne znam već koji jezici da nabrojim, ima. Ali mi ne možemo isteljivati nekoga. Dobro, pusti sada iseljivanje. Ono što pokušavam otkriti je zbog čega su učenici i apostoli tada, članovi crkve, mogli i trebali govoriti raznim jezicima, a zbog čega danas mi to ne možemo. Zbog čega mi danas ne možemo govoriti raznim jezicima? Zbog čega ja ne mogu jednostavno otići u Japan i početi propovijedati na japanskom? Oni apostoli su mogli jer su bili Isusovi učenici. Oni su mogli jer su bili Isusovi učenici. Zato što ne možeš jer japanski možda ne znaš. Ja ne znam, ali kako to da ga ja ne znam? Ja bih htio propovijedati na japanskom baš kao što su svi ovi učenici, a ne samo nisu Isusovi učenici. Nisu ti dali takav jezik. Ali nisi bio u ono vrijeme sluga Isusa. Da. Pa što je to različito? To je ono što se pitam. Što je to različito u onom vremenu i u današnjem vremenu da su kršćani u onoj crkvi imali taj dar, a mi kršćani u današnjoj istoj toj Kristovoj crkvi nemamo taj dar, nego moramo mukotrpno učiti jezike kako bismo mogli razgovarati jedni s drugim. Nemamo taj dar. Nemamo školu, učimo se u knjigu. Nema više Isusa Krista na ovoj zemlji. To je ono što te pitam, Vida. Zbog čega nemamo taj dar? Pa zar ne bi bilo zgodno da svatko od nas, čim sretne nekog stranca, može tom strancu na njegovom jeziku početi propovijedati evanđelje? Ne zašto? Možemo. Zato jer moramo učiti, moramo se mučiti da pa znamo. Jasno mi je da se mi moramo mučiti, ali zašto se ovi prvi učenici, prvi kršćani u prvoj crkvi nisu morali mučiti, a mi moramo? Pa to njem je bilo od Boga dato. Od pa Isusa da, Krista. Ali zbog čega? Zato što su ja bili oni učenici. Ja bih htio da i meni to Bog da taj dar. I siguran sam kako danas postoje mnogi ljudi koji tvrde da imaju taj dar. Ne, oni lažu koji to tvrde. Pa njima, dobro, razumijem da oni širiti. Lažu. Ali zbog čega je Bog to njima dao tada, a nije to dao i nama sada? Dao nam je sad nama Bibliju, da mučimo uz Bibliju, a ne... To je ključna stvar, Vida. Mi imamo Bibliju. Prva crkva, prva zajednica nije imala Bibliju. Ona je imala samo usmena učenja koje su apostoli primili od Isusa Krista i drugi učenici. Dakle, ovo što mi čitamo u djelima apostolskima, razumiješ ideju, Vida? Ovo što piše u djelima apostolskima, ljudi koji su bili u tom vremenu nisu mogli čitati. Jer nije bilo napisano.
Nisu imali napisane Bibliju. Nisu imali Novi Zavjet uopće. Dakle, nisu imali evanđelja, nisu imali poslanice, nisu imali ništa, nisu imali otkrivenje, nisu imali ni jednu knjigu Novog Zavjeta. Sve imali su Isusa. Molim? Imali su Isusa Krista. Ma da, ali Isus je u ovom trenutku već otišao na nebo, uzašao je. Ali nam je ostavio Bibliju. Više na Isusa. A nam je ostavio Bibliju, nam je ostavio. Ali Isus nije ostavio Bibliju u smislu da ju je on dao napisati, pa je ona od trenutka njegovog uzašća ili njegovog uskrsnuća bila dostupna ljudima. Apostoli su napisali što njim je Isus govorio. Svi njegovi apostoli po reč su pisali i onda je te Martin Luther i ovaj Švaba, ne znam točno ga zapravljam, koji su smislili štampu, koji su počeli štampati Biblije i nastala su Biblije. I tu imamo velike muke, mnogo put se me napao, pun znoja sam bio. I tu, to je Isusov znoj. Nisi ti jedini vidio. No da, mi razumijemo. Prva crkva nije imala Novi Zavjet. Imala je samo učenje koje je primila od Isusa Krista u obliku apostolskih slušanja. Jedini način da se prenese evanđelje ljudima od apostola i od članova crkve koje su bili uz Isusa, koje su vidjeli Isusa, koje su čuli njegova učenja, bilo je ta da ti ljudi govore. Jedini način da ih drugi ljudi čuju, ukoliko su bili stranci, jest da apostoli i drugi učenici govore jezikom tih ljudi. Ukoliko ne govoriš njihovim jezikom, ne možeš im prenijeti evanđelje. Zbog toga je Duh Sveti prenio tu moć, tu sposobnost da članovi prve crkve, kada su primili Duha Svetoga, mogu govoriti mnoštvo raznih jezika. Jer im je to bila prva zadaća, preneti evanđelje svim narodima. Sjećamo se koju je zapovjed Isus dao svojim učenicima. Primit ćete silu Duha Svetoga i kad siđe na vas, bit ćete mi onda svjedoci. Svjedočit ćete za mene. Na koji način? Time što će propovijedati evanđelje, time što će prenositi Isusovu dobru vijest, to je to svjedočenje. I gdje će svjedočiti? U Jeruzalemu, dobro, to će propovijedati na hebrejskom. Po svoj Judeji i Samariji, dakle, u svim ostalim krajevima lokalno, u Samariji gdje su govorili drugačije nego u Jeruzalemu, i sve do kraja zemlje. Kako bi mogli izvršiti tu zapovjed Isusovu da propovijedaju sve do kraja zemlje ukoliko ne govore jezik, a nemaju Novi Zavjet koji bi mogli pojedini znalci, pojedini učenici prevoditi na te druge jezike. Morali su, dakle, govoriti druge jezike. To je bio razlog zbog čega su oni počeli govoriti u Duhu Svetome, kada su bili osposobljeni za tu zadaću, počeli su govoriti raznim jezicima. Svim jezicima ljudi koji su bili oko njih, koji su trebali čuti Božju riječ. Krešo, da te pitam nešto. Reci mi da. Ovako, malo je smešno za mene, ali dobro. Ja te znam dobro, od prvog dana kad sam došao u Zagrebu i kad si došao tu kod mene u mojoj kući. Je li je naš pastor tebe odmah odabrao za učitelja ili si morao čekati godinama? To je, čovjek nikada ne bude odabran od čovjeka, nego jednostavno vidiš na što te Bog vodi. Tako je. Da, znam to, ali je pastor tebe prepoznao, a on bi mogao biti učitelj. To si dobro rekao, Vida, drugi... da ga prepoznao, jer Andre kad mu je rekao, Krešo, daj čite, neću.
Vidiš, Marijan se sjetio tog detalja. Dakle, kada smo se prvi puta sreli, Andrija i ja, tražio je me da čitam iz Biblije. Ja sam ga odbio i to vrlo jasno i otvoreno. Neću reći. Nego sam jednostavno rekao, ne, neću. Ali dobro, tako da, teško da je Andrija mogao u tome prepoznati dobrog budućeg učitelja. Ne, ali nakon toga dosta, dosta dugo vreme je prošlo, da je on tebe prepoznao kad je on otišao iz Hrvatske za Ameriku, da ćeš moći surađivati s nama, sa Dušanom, sa ovim koji su bili prije s nama. On je tebe prepoznao da ćeš moći i da imaš živce za nas. Tako je, tako je. Može se i volju, i volju za nas. Da, može se u neku ruku reći da me on prepoznao, makar ja bih uvijek to rekao malo drugačije. On je vidio što sam postao. Tako je. Vidio je kako počinjem komunicirati, naročito sa vama, kako uspješno vam prenosim evanđelje, kako vi pokazujete znakove da usvajate to evanđelje i živite po njemu. Tako da ja nisam proglašen vašim učiteljem. Ja sam s vremenom postao vaš učitelj. Tako. Ali dobro, mi te cijenimo kao učitelja naše. Drago mi je. Prihvaćam to, tu vašu čast koju osjećate prema meni. A zašto ne bi palo za svaku malu sitnicu koja mi nije jasna, a kreže šta ovo? A odmah nađeš, a idemo u tome, idemo tamo, idemo tamo. I odmah nađemo odgovor. Znači, kad bi ja to sve znao što ti znaš, onda ne bi te slušao. Pa zato njega mi imamo. Zato sam tu za vas. Tako je. Zato smo rekli da si naš učitelj. Drago mi je i čast mi je biti. Da. No da, dakle, vidjeli smo danas, tu do 13. stiha, u drugom poglavlju, kako si je Duh Sveti sišao na članove prve crkve i kako ih je nadahnuo, kako im je omogućio govoriti raznim jezicima. Shvatili smo kako to nipošto nisu izmišljeni ili anđeoski jezici, kako su to pravi ljudski zemaljski jezici i kako su oni dati iz vrlo praktičnog razloga, kako bi učenici, članovi crkve svi, mogli širiti evanđelje među tim drugim narodima. Iz tog razloga Bog im je dao tu mogućnost. Jer nisu imali mogućnost podijeliti evanđelje ovako kako ga mi dijelimo sada. Nisu imali mogućnost čitati i razgovarati o pojedinim aspektima Božjeg djelovanja kao što mi ovog trenutka to činimo. Oni to nisu mogli. Oni su mogli jednostavno slušati nekoga ko bi govorio o tome, a ako taj čovjek ne bi govorio njegovim jezikom, ne bi ga mogli razumjeti nikako. Tako da razumijemo što se je i zašto desilo i isto tako važno razumijemo zbog čega je taj dar jezika, govora dakle u raznim postojećim jezicima, zašto je on prestao s vremenom. Zbog toga što nakon što je Biblija završena, nakon što je izvršen kanon, potpunosti zaključen kanon Biblije sa svojih 66 knjiga, više nije bilo nikakve potrebe da ljudi govore strane jezike, u smislu da ih govore bez učenja, nego bi jednostavno ljudi preveli Bibliju na druge jezike i onda bi svi koji razumiju taj jezik mogli bez problema čitati Bibliju. Naravno, znamo kako... Reci, Štefice. Svaki na svoj jezik ima to napisano. Da. Svatko na svom jeziku. Tako da na jeziku svi razumjeti. Koji može razumjeti kako bi mogli podijeliti evanđelje. Naš pastor ima Bibliju, ali pišemo na engleski. Da. Dejan, naš brat Dejan Hristo u Makedoniji, on ima Bibliju na makedonski. Naravno. Mi imamo Bibliju na hrvatski. Ja znam kad su došli oni ljudi kod nas tu, oni su imali i na romski pisano unutra. Oni su bili, pretpostavljam, Rumunji, jel? Da, ali nismo baš ono razumeli. Nije tak govor kod naš, ali puno se razume. Oni su imali
na jedan list romski, na jedan hrvatski. Razumijem. Da smo mogli prevod, ali nije mi se dopadalo. Neko... Ali niti oni nemaju toliko u te Biblije što imamo mi u ovoj našoj. Nešto sasvim drugo imaju oni. Dobro, trebalo bi to provjeriti. No u svakom slučaju razumijemo što smo proučavali danas. Ideju silaska Duha Svetoga na prvu crkvu, ideju govora u raznim jezicima kako bi se moglo proširiti evanđelje. Ostajte nam dobro, vidimo se sljedeći puta, nastavljamo dalje sa Petrovom govorom na duhove u Jeruzalemu. Ostajte čvrsto u Božjoj riječi.